priopćenju koje je izdao Hrvatski nogometni savez, otvoren je disciplinski postupak za utakmicu protiv Hrvatskog nogometnog saveza, za utakmicu Hrvatske ratve koja se odigrala 8.9. u Rijeci. I dakle, ono što vas najviše interesira, postoje dva izvješća. Prvo izvješće delegata UEFA koji je bio na utakmici je tako da na utakmici nije zabilježen niti jedan jedini incident. Ni u kojem smislu, nije bilo pirotehnike, neprimjerenog skandiranja, nedozvoljenog sadržaja itd. Dodatno izvješće koje je dostavio delegatu, a i samo UEFA je Fare promatrač, koji je negdje sredinom prvog poluvremena zamijetio zastavu koja ima ustaški simbol na sebi. Tu zastavu smo zamijetili i mi, dakle, iz službe sigurnosti u nekom trenutku, u prvom poluvremenu, nakon toga je zaštitarska služba oduzela tu zastavu, dvojicu osoba koja su je držala, izvela van, predala je policiji, policija ih je uhitila, predala sudcu za prekršaje, podnijet je prekršajni postupak i postupak je sada u tijeku. Naprednim kriminalističkim istraživanjem je utvrđeno da je Sinija bila treća osoba koja je tu zastavu najvjerojatnije unijela i to je sve što možemo reći. Dakle, kriminalističko istraživanje još uvijek je u tijeku, a prekršajni postupak se vodi pred općinskim sudom, odnosno prekršajnim sudom u Rijeci. Mi nećemo sada špekulirati o tome, dakle, svjesni ste situacije, dakle, da smo pod uvjetnom kaznom. O svemu što sam rekao sada detaljno ćemo izvijestiti. U EFO mi imamo još 5 dana da se očitujemo, dakle sve one korake koje je poduzeo Hrvatski nogometni savez u suradnji sa policijom, zaštitarskom tvrtkom i svima koji su bili uključeni u ovu utakmicu ćemo dostaviti u EFO. Dakle, radi se o najviše 3 osobe. Na toj utakmici je bilo 8151 gledatelj. Dakle, to su odnosi, ja vjerujem, kako na stadionu, tako i hrvatskom društvu, dakle radi se o promilima. Jel sumnjate možda, baš zbog ovog što ste zadnje rekli, da ljudi nikad ne dolaze na utakmicu, da je to nešto uništeno? Ne bih htio špekulirati. Rekli ste da je prijavio promatrač Farea koji je bio na utakmici. Nama je čovjek zadužen za Fare u Hrvatskoj i rekao da nema pojma o tome, da oni to nisu prijavili. Dakle, to je model po kojem funkcioniraju UEFA i Fare, i FIFA i Fare, dakle oni nisu dužni nama reći hoće li biti u tom trenutku, dakle mi sve što znamo, znamo iz ove prijave koje smo dobili. Dakle, da to kažemo, dakle, one su angažirane od strane HNS-a. Ona nije bila istaknuta cijelo vrijeme, nije bila na ogradi. Ta osoba je tu zastavu podigla u nekoliko navrata po nekoliko sekundi. Dakle, ne radi se o nečemu što je bilo istaknuto cijelo vrijeme. Dakle, radi se o nečemu u nekoliko navrata po nekoliko sekundi. Shvatit ćete da na tribini na kojoj je 3.500-4.000 ljudi u šarenim bojama je jako teško zamijeniti. Kažem, radi se o zastavi na kojoj je ustaški znak veličine 10 do 15 cm. Dobro, sve jedno, nešto na nastavljanju, toga je nekakva odgovornost. Slažem se.